Pavlović, niska, lijepa lopta Pavlovića, dupli pas, evo prve prave šanse i 1:0! Aleksandar Mitrović u svojem 100. nastupu zabija svoj 60. gol. Evo kako su mu se lijepo brojke poklopile. 100. nastup, 60. gol za Aleksandra Mitrovića. Prvi puta kada je Srbija došla u opasnu zonu, prvi puta kada je konkretnije lopta ušla u kazneni prostor, odmah se trese andorska mreža. Korner za Srbiju. Ide to na drugu, ide to u gol! Gol za Srbiju, zabio je Mitrović. Kako je moguće da najopasnije 10:03. Evo znaka. Mitrović i Mitrović. 3 komada. 4. puta u povijesti zabija hat-trick za Srbiju. Bio je by the way na toj lopti Alvarez, pročitao je stranu, ali nedovoljno. Preko ruke mu je to nekako prešlo i završilo u mreži. Evo još jednom prejako i pretočno ipak pucano. Ajde, ovaj kut nam točno to ne otkriva. Ali bilo kako bilo, 3. gol Aleksandra Mitrovića u svojem 100. nastupu za reprezentaciju i 3. gol u ovom ciklusu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo.